Volim ovo mjesto. Portal Domosfera nije samo mjesto na kojem ćete naći nekretnine za kupnju, prodaju ili iznajmljivanje. Tu ima i stvarno puno dobrih ideja. Voljeli biste zaviriti u sretne stanove, u lijepo uređene domove, u originalno osmišljene prostore? Želite saznati njihovu priču? I to možete na Domosferi. A možete i izračunati koliko vam točno treba pločica ili boje za zidove koje kanite urediti. Kakav namještaj odabrati da bi mali prostor izgledao veći? Kako napraviti šumu na malom balkonu? Sve odgovore možete naći na Domosferi. Ovaj jedinstveni portal za nekretnine i kulturu stanovanja potpuno će vas uvući u svijet nekretnina i opreme za dom, ukazati vam na dobre prilike za kupnju i dati ideje koje vrijedi ukrasti. Ovo nije tek portal za kupoprodaju nekretnina, već mjesto na kojem se uvijek nešto zbiva. Uvijek ima novih ponuda, savjeta, ideja, vijesti i komentara o kulturi stanovanja. Domosfera je mjesto na koje često svraćam. Pridružite mi se.